Odlučili smo se upravo za legendu o Miljenku i Dobrili. Zašto? Zato što nam se čini da je to jedinstveno. Jedinstveno radi toga što su zaista postojali i obitelji Vituri i obitelji Rušinić. Čini nam se da je ljubavna priča, bez obzira što je to završilo za Miljenka i Dobrilu nesretno, izvrstan temelj za cijelogodišnji turizam, ali i za prepoznatljivost grada Kaštela upravo kao takve jedinstvene destinacije. Moj scenarij na neki način uklapa u sebe ne samo legendu, nego sam pokušala ubaciti i svakidašnji život seljaka, čakavski izgovor, bogatu kulturnu i povijesnu baštinu koju Kaštela imaju. Dragi gledatelji, lijep pozdrav i dobrodošli u Đir Kaštela. Tragična ljubavna priča Miljenka i Dobrile iz 17. stoljeća postala je simbol Kaštela. Danas živi kroz kazališnu predstavu i manifestaciju koja tijekom više dana u kolovozu povezuje povijest, umjetnost i turizam grada. Gospođo Maršić, recite nam više o manifestaciji. Kako ste došli na tu ideju? Pa recimo da mi u Kaštelima imamo jako puno priča, jako puno dvoraca, jako puno crkava i na jedan način nam je bilo jako teško odlučiti se šta želimo brendirati. Odlučili smo se upravo za legendu o Miljenku i Dobrili. Zašto? Zato što nam se čini da je to jedinstveno. Jedinstveno radi toga što su zaista postojali i obitelji Vituri i obitelji Rušinić. Vituri je bila Dobrila, Rušinić je bio Miljenko. Postoje još uvijek njihovi dvorci, mi se upravo nalazimo u jednom od tih dvoraca, odnosno u Dobrilinom dvorcu. Tu je sada muzej grada Kaštela između ostalog. Postoji crkvica gdje su se po priči oni oženili, postoji crkvica gdje su isto po predaji pokopani, na grobu piše po predaji, to su napisali mještani sami, pokoj ljubavnikom. Dakle, cijela ta priča nam ima dobre temelje i čini nam se da je ljubavna priča, bez obzira što je to završilo za Miljenka i Dobrilu nesretno, izvrstan temelj za cijelogodišnji turizam, ali i za prepoznatljivost grada Kaštela upravo kao takve jedinstvene destinacije. Kako smo još htjeli brendirati, to na tome stalno radimo, i priču o Celjenku Kaštelanskom koji je predak nekad davno je njegov predak otišao u Ameriku i postao Zinfandel, svjetski poznati. Pa nam se čini da zapravo priča o razvoju vina, vinarstva, podrumarstva, nove kušaonice u Kaštelima, priča o Crljenku i priča o ljubavi zapravo nose poruku grada Kaštela kao grada izvrsne gastronomije i grada zaljubljenih, a to nam je, čini nam se zaista jedinstveno, posebno i moguće je na toj priči razvijati cijelogodišnji turizam, a to je zapravo i cilj. Koliko sam događaj traje i što obuhvaća? Manifestacija svake godine traje otprilike 10-ak dana. Osnovica manifestacije je zapravo uprizorenje legende o Miljenku i Dobrili. Već zadnje 3 godine to radi gospođa Marijana Vulas. Ova u zadnje 3 godine napravljena predstava je ono što nam je i trebalo, malo modernija od onih ranijih u smislu da iza same priče, iza same predstave ide platno sa fotografijama i slajdovima lokaliteta koji se spominju u predstavi, ali isto tako sa kratkim sažetkom na engleskom jeziku da to mogu pratiti strani gosti, što nam je opet jako značajno. Osim same predstave, manifestacija obuhvaća i Dobriline glazbene večeri, filmske projekcije te književne programe, a svi su posvećeni motivima ljubavi koji proizlaze iz legende. Gospođo Vulas, možete li nam ukratko ispričati samu priču Miljenka i Dobrile? Pa ja bih rekla jedna tipična tragična ljubavna priča. Često je uspoređuju sa Romeom i Julijom, međutim mi se uvijek ovdje u Kaštelima hvalimo. Romeo i Julija su zaista fiktivni likovi, Šekspirovi, a Miljenko i Dobrila su stvarni likovi koji su postojali, živjeli u Kaštelima. Dakle, klasičan sukob dviju plemićkih obitelji oko nekakvih gospodarstvenih i poreznih nameta. Dvoje mladi koji su se odgajali zajedno, odjedanput kad se dođu u neku dob da se zaljube, obitelji se posvađaju i oni više ne smiju biti zajedno. Nastaje niz peripetija gdje se naravno Dobrilin otac umješa u sve to skupa, želi nju udati za starijeg plemića iz Trogira. Miljenko, revoltiran, prekida to vjenčanje, tjeraju njega, tjeraju nju, oboje završe u samostanu, on na Visovcu, ona u Trogiru. Na kraju se ona pobjegne i sretnu se na Visovcu, odluče se
vjenčati, ali Radoslava evo zaključi da bi bilo pametno da radi časti svoje obitelji da im dozvoli vjenčanje, imajući na umu da će ga ipak na neki način prekinuti i ne dozvoliti tom mladiću da ga pobjedi, tako da je Miljenko na mostu ovdje ispred dvorca nakon vjenčanja ubijen, a Dobrila 3 mjeseca nakon njega oboli i naravno umre. Na temelju legende osmislili ste kazališnu predstavu. Kako ste je oblikovali? Prije mene je cijelu priču zapravo ispričao Marko Kažetić u svom romanu iz 19. stoljeća, na kojeg se svi mi koji pišemo Miljenku i Dobrili oslanjamo, nastojeći prikazati one najefektnije dijelove iz cijeloga tog romana. Ima zaista puno lijepih prizora i scena i lokacije iz Dalmacije i nama je to izvrsno poslužilo za ovo brendiranje grada Kaštela. Tako da moj scenarij nastao prije 3 godine na neki način uklapa u sebe ne samo legendu kao takvu, nego sam pokušala ubaciti i svakidašnji život seljaka, čakavski izgovor, bogatu kulturnu i povijesnu baštinu koju Kaštela imaju i sve one lokacije koje se mogu vidjeti, tako da zaokružimo cijelu priču. Uz predstavu objavljen je i ilustrirani scenarij. Možete li reći nešto više o tome izdanju? Scenarij je zapravo preveden i na engleski jezik. Na taj smo način htjeli doprijeti do naše internacionalne publike, a obogaćen je sa svim fotografijama dosadašnjih izvedbi koje smo imali iz predstave. Unutra se nalaze naravno neki prilozi o kaštelanskim običajima, o plesovima, o običajima dote i tako neki zanimljivi članci. Cilj je bio zapravo da nakon 72 godine izdamo službeno nekakav scenarij. Puno ljudi je pisalo o tome, međutim mi ih ne možemo pronaći, tako da evo, nadam se da će ovaj scenarij poslužiti drugima da naprave nešto slično. Ljubavna priča Miljenka i Dobrile postala je tako kulturni simbol Kaštela i primjer kako se baština pretvara u prepoznatljiv identitet grada.